Dobar vam večer na početku dnevnika Vinkovačke televizije. Greške se događaju. Županjski poduzetnik na vrhu liste poreznih dužnika bez razloga. Suša je ostavila posljedice i na urod ljeti omiljenih lubenica. Uvjerili smo se u to posjetivši iločku obitelj Ladenlajter. Od 5. do 10. kolovoza Gunja postala mali Hollywood. Ljetna škola filma je i ovoga puta izazvala veliko zanimanje, čak 50-ak polaznika. Prošlo je tjedan dana od objave liste poreznih dužnika. I dok smo kroz taj popis saznali tko ne izvršava svoje obveze prema državi, sustav se pokazao i neispravnim, jer su se na njemu našli i oni koji nisu po ni jednom kriteriju trebali. Jedan takav slučaj imamo i u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Priču donosi Hrvoje Niče. Obrtnik i vlasnik nekoliko županjskih tvrtki Josip Lešić nemalo se iznenadio kada je 31. srpnja ove godine na drugom mjestu poreznih dužnika pronašao svoje ime uz koje je stajao dug od 4 milijuna i 200 tisuća kuna neplaćenih poreza. Ja nikada nisam prišao sa obavezama u drugi mjesec, nego sve svoje obaveze u svim firmama gdje sam vlasnik ili gdje sam osnivač, gledam da uvijek bude sve isplaćeno. Nijedan moj račun nikad nije bio blokiran, niti nešto, a također imam imovinu sa kojom se može uvijek naplatiti porezna. Ovim činom Lešić se preko noći našao u neplaniranim problemima jer su poslovni partneri iskazali nepovjerenje. Račune koje još nisu ni u ovaj dospjeli, oni dolaze da im baš hitno im treba da im platimo jer moraju plaće i sve. Znači, postalo je veliko nepovjerenje. I dok su poslovni partneri uvidjeli da je riječ o grešci, sudeći po izrazu Josipa Lešića, nepovjerenje njegovih sugrađana još ne jenjava. Kad ideš ulicom ili neko, oni kažu, zamisli, toliki porezni dug ima, šeće ulicom, nema srama i sve. Tako da je donešena jedna nedonaknadiva šteta meni i moje obitelji. Ministarstvo financija, odnosno Porezna uprava, ispostava Županja i područni ured Vukovar uvidjeli su pogrešku i trenutno ispravili ovu nepravdu. Također bi zahvalio i pročelnici u Vukovaru, Porezne uprave, koja isto razumjela moje tegobe i potrudila se da već 3.8. budem brisan sa te liste. Lešić smatra kako nije riječ o slučajnoj, već o namjernoj pogrešci pojedinca. Osramoćen bez povoda, ovaj županjski poduzetnik zadovoljštinu će pronaći na drugoj strani. Očekujemo države samo da sankcionira krivca za ovo. Ništa drugo ja ne tražim. I dok privatni sektor trpi zbog čega treba i ne treba i greške se ne praštaju, pojedinci u javnom sektoru apsolutno su zaštićeni, a poslodavac im, odnosno država, maksimalno tolerira propuste. Hoće li tako biti i s ovih 4 milijuna i 200 tisuća kuna koji su bez povoda navedeni uz ime Josipa Lešića, ostaje nam da vidimo. No bude li po ustaljenoj hrvatskoj praksi, sve će ostati na riječima, događa se. Dogodilo se i u Županjskom vijeću da na prošloj sjednici nisu uspjeli odraditi sve što je trebalo, pa je tako danas održana sjednica Gradskog vijeća gdje je na dnevnom redu bila samo jedna točka, donošenje odluke o kreditnom zaduženju. Za što se diže kredit, doznajte u sljedećim minutama. Za izgradnju ulice Petra Svačića u Županji, kao i šetnice, gradskim vlastima potrebno je 8 milijuna kuna. Na prošloj sjednici nije bilo dovoljno ruku za donošenje ove odluke, odnosno nije bilo kvalificirane većine zbog godišnjih odmora, a što je danas ispravljeno. 2 milijuna kuna kredita bi išlo na povrat kredita HBOR-u, znači novo zaduženje prema gradu bilo 6 milijuna. Očekujem da će biti kvorum, da ćemo danas donijeti odluku da bi mogli pristupiti daljnje procedure. Sa samo jednim glasom protiv gradsko vijeće uspjelo je i ovu točku napokon skinuti s dnevnog reda. Papire šaljemo Ministarstvu financija, očekujemo pozitivan odgovor Ministarstva financija da bi to bilo riješeno na sljedeći mjesec dana u dobroj varijanti ako dobijemo kredit, znači investicije koje su predviđene bit će nastavljene. Ukoliko mišljenje Ministarstva financija bude pozitivno, radovi bi trebali biti pokrenuti već tijekom jeseni, dok bi u punom sjaju ulica Petra Svačića, kao i šetnica, trebali zasjati najkasnije u proljeće.
a sezona ljeti omiljenih lubenica je pri kraju. Uzgajivači zbrajaju prihode koji su ove godine manji zbog manjeg uroda, a urod je pak podbacio zbog vremenskih prilika. Kakvo je stanje kod ilačke obitelji Ladenlajter, provjerili su Zoran Goman i Žarko Gašparović. Obitelj Ladenlajter ove godine imala je prepolovljeni urod poznate ilačke ljubenice. Suša je učinila svoja, da se išlo na navodnjavanje sustavom kap na kap, urod bi bio daleko veći. Međutim, to je sve skupo, tako da idemo na ovaj prirodan način. Do sada možda ćemo na godinu, jel, staviti to kap na kap malo pa... Sve je to, kažem, treba to sjemenke kupiti. No što je tu je, priroda je učinila svoje. Prvo mraz, pa onda suša i rezultati su i više nego vidljivi, sa žaljenjem kaže Stanislav. Vidite sami koliko je toga propalo, jel? Prve one neke su se izvukle i došle su do ruke, ali evo vidite sami koliko toga puno jako propalo. Prošle godine na ovom mjestu po kućici su znale biti dobre dvije lubenice i mogle se ubrati oko 1500 komada ovog cvetreženijeg voća u ove vruće ljetne dane. Danas ostaje samo sjeta za prošlim godinama kada je urod bio više nego dobar. Osim što je propast na poljima lubenica, valja naglasiti kako je uloženo puno truda ali i novca, kao i za ostale ratarske kulture, a od poticaja ni p. A poticaje su priča za sebe, jel? Ja sam recimo, mi smo porezne uprave dužni 28.000 kuna, a poticaj još nisam dobio ni jedne kune, ni prvi ni drugi dio. A zašto, ne znam. Zovem agenciju za plaćanje, kad telefon zvoni, niko se ne javi, kad je zauzeto, opet se niko ne javi. Jel? Ogorčeni Stanislav razmišlja o odlasku u Zagreb po svoj zasluženi novac, jer ovako ne vidi izlaza. Na selu svaka kuna dobro dođe, a od lubenice, kada se bavite poljoprivredom, dođu prvi novci. Nisu to neka velika sredstva, ali ipak dobro je u sezoni zaraditi do 15 pa i više tisuća kuna na lubenicama. Za jedno jutro, šta znam da se izradim, koliko se tu može dobiti. A može zaraditi jedno 15.000 kuna. To nije za baciti, ipak je prvi novac, jel? Osim lubenica, obitelj Ladenlajter ima zasijanu i soju te kukuruz. Da padne dobra kiša, od soje se može očekivati nekakav urod, ali kukuruz je zbog suše također u lošem stanju. Kao i većina poljoprivrednika, i Stanislav gleda u nebo, nadajući se ipak skoroj kiši, koja bi tekako dobro došla za spas ratarskih kultura. Upravo zbog ovakvih priča, odnosno velikih materijalnih šteta na poljoprivrednim kulturama i višegodišnjim nasadima nastalim kao posljedica smanjene količine padalevina, župan Božo Galić proglasio je elementarnu nepogodu za cijelo područje Vukovarsko-srijemske županije. Više u pregledu ostalih vijesti dana. Uspoređujući podatke radarskog centra Gradište, koje radi u sustavu Državnog hidrometeorološkog zavoda Zagreb za prvih 7 mjeseci u 2012. godini sa 20-godišnjim prosjekom, vidljivo je da je palo značajno manje kiše nego što je prosjek za taj period. Osim nedostatka padavina, razlog za umanjenje prinosa i proglašenje elementarne nepogode je i loš raspored padavina tijekom vegetacije, tako da su izostale u periodu kada su bile najpotrebnije. Upravo zbog velikih materijalnih šteta na poljoprivrednim kulturama i višegodišnjim nasadima nastalih kao posljedica smanjene količine padavina, odnosno suše, župan Božo Galić proglasio je elementarnu nepogodu za cijelo područje Vukovarsko-srijemske županije. Poljoprivrednici i drugi oštećeni koji su pretrpjeli štete na poljoprivrednim kulturama i višegodišnjim nasadima moraju prijaviti štete u roku od 8 dana od proglašenja nepogode općinskim, odnosno gradskim povjerenstvima za procjenu šteta od elementarnih nepogoda. Program Ujedinjenih naroda za razvoj, UNDP, trenutno provodi projekt vezan uz kulturno nasljeđe u Vukovaru. U sklopu tog projekta UNDP u suradnji s pojedinim vukovarskim restoranima pokušava promovirati manje poznata jela nacionalnih manjina. Ideja ovog projekta je da se izrazita multikulturalnost Vukovarsko-srijemske županije iskoristi kao komparativna prednost spram konkurenata poput Osječko-baranjske županije. Ukoliko pregovori s vukovarskim restoranima uspješno završe, projekt će biti proveden tijekom Vukovar Film Festivala, najvjerojatnije samo tijekom vikenda od 24. do 26. kolovoza. Nakon što danas do podne nije bilo vode u 10 mjesta Vukovarsko-srijemske županije, sutra će od 9 do 12 sati doći do prekida vodoopskrbe u naseljima Vrbanja i Soljani zbog izvanrednih radova na vodocrpilištu Sojara Vrbanja.
A zbog strojne zamjene pragova, privremeno se od 7. do 28. kolovoza 2012. osim subotom, nedjeljom i blagdanom, u vremenu od 6 sati i 50 minuta do 13 sati i 40 minuta za željeznički promet zatvara pruga Koprivnica-Osijek-Dalj na dionici od kolodvora Osijek-Donji grad do kolodvora Dalj. Dok pruga na spomenutoj dionici bude privremeno zatvorena za promet, putnici će se na relaciji Osijek-Donji grad-Dalj i obrnuto prevoziti autobusima, pa se mole za razumijevanje. Ljetna škola filma Gunja otvorila je po treći put svoja vrata polaznicima iz svih krajeva Hrvatske te iz susjedne Bosne i Hercegovine. U radionicama igranog filma, filmske montaže, glazbene produkcije i novinarstva, polaznici od 5. do 10. kolovoza zajedničkim snagama ostvaruju svoje projekte koje će i javno prezentirati na svečanom zatvaranju posljednjeg dana ljetne škole. Prostranstvo šume i njezin hlad u središtu Gunje pretvoreni su u pravi filmski set kojega su okupirali polaznici ljetne škole filma. I ove godine filmska škola u Gunji užurbano radi na novom filmskom uratku. Mislav je ponovno dio tima, ovoga puta redateljskog, kaže radnja filma, posebno ga veseli. Tu se radi o tome Hakalarami Hakiju koji on ima brkove, znači bio je u srednjoj i on je neki otkačani tip. Dolazi znači sa puta u šumu, Dario i Mario se kao igraju tu na igralištu ovom ovdje s loptom i udari lopta u biciklo od Hakija. Za više informacija o samom filmu morat ćete se uputiti u Gunju na završnicu ljetne škole koja je predviđena za 10. kolovoza. Do tada pred našim filmašima uistinu puno posla, od redateljskog, glumačkog pa sve do montažerskog dijela. Sve će to oni usavršiti uz pomoć pravih stručnjaka Ivana Kelave i Marka Dugonjića, voditelja radionice igranog filma u okviru ljetne škole. Pojedinci dolaze iz godine u godinu i super mi je ta neka njihova filmska inteligencija koja je zapanjujuća. Ivan i ja smo ostali fascinirani koliko oni zapravo toga znaju, tako da mi zapravo učimo od njih, a ne oni od nas. Uz radionicu igranog filma ovogodišnji polaznici škole okušat će se moći u radionici filmske montaže, radionici glazbene produkcije te novinarskoj radionici. No vremena za dječju znatiželju nikada dovoljno. Tu se u biti počela razvijati moja ljubav prema filmu i sada znam puno toga, znam i montirati. Nisam još ništa snimala i to bih htjela probati, malo sam i režirala i to i tako, da mi se to jako sviđa. Ljetna škola filma Gunja otvorila je po treći puta svoja vrata polaznicima iz svih krajeva Hrvatske, a lagano poprima i međunarodni karakter jer sve više talentiranih filmaša je iz Bosne i Hercegovine koji pokazuju interes za ovaj rado posjećeni ljetni događaj u Gunji. Radionica igranog filma je popularna svake godine i u njoj uvijek ima najviše polaznika. Ove godine ih ima negdje blizu 30, a sve ukupno je 52 polaznika ove ljetne škole filma Gunja. Iako su mlade snage, a stari članovi Skiga, sada studenti Akademije dramske umjetnosti i studija novinarstva na Fakultetu političkih znanosti u Zagrebu preuzeli školu filma u svoje ruke i predstavljaju određeni uzor najmlađima, ipak se ne zaboravlja glavni pokretač cijele filmske priče u Gunji, profesor Josip Krunić, koji danas sudjeluje u svakom projektu, a iz godine u godinu nove generacije motivira na stvaralački rad. Za njega je svaki filmski ostvaraj jednako važan, stoga se poziv na svečanu promociju nikako ne može odbiti. Pozivam sve zainteresirani da dođu u petak navečer u 27 sat u Gunjansku školu gdje će biti premijerno večer ovoga što smo mi ovih dana snimali u Gunji. Ukoliko ste u potrazi za zanimljivim kulturnim događajima ovoga petka, zaobići nećete Gunju, jer upravo ovo mjesto i ovi mladi ljudi predstavljaju Hollywood i to na slavonski. Evo, čuli ste poziv. Podsjetit ćemo vas još u četvrtak da u petak svakako dođete u Gunju ako možete. Toliko u večerašnjem dnevniku. Vidimo se ponovno i sutra u isto vrijeme. Hvala za pozornost i lijep pozdrav.